Dobar dan, dragi učenici, dobrodošli u video lekciju iz hrvatskog jezika u 7. razredu osnovne škole. Ja sam Karmen Šimetić. Danas nastavljamo s temom Na pravome tragu, a govorit ćemo o objektu. Što vas očekuje u ovoj video lekciji? Objašnjavat ćete sintaktičko ustrojstvo rečenice na oglednim i čestim primjerima. Razlikovati glagole po predmetu radnje. Prepoznavati objekt kao dopunu glagolu, odnosno predikatu. Razlikovat ćete izravni i neizravni objekt. Pravilno ćete upotrebljavati objekt u govoru i pismu, te rješavati i osmisliti ispunjaljku o subjektu, predikatu i objektu. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, pisaći pribor, računalo, tablet ili mobitel s pristupom internetu. Videozapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste riješili zadatak, ponovno pročitali sadržaje, zapisali bilješke, a zatim možete nastaviti s radom. Pa krenimo! Tijekom video lekcije pratit će nas detektiv Željko. On već nekoliko dana surađuje s djevojčicom Anom. Nije baš siguran da je na pravome tragu, stoga mu je potrebna naša pomoć. Da bi pomogao Ani razotkriti značenje velikog O, najprije treba dobro utvrditi već poznate tragove o velikom P i velikom S. Riješimo zadatak asocijacija. Otkrivat ćemo pojmove u svakom stupcu, odgonetnuti rješenja pojedinog stupca i tako doći do konačnog rješenja. Hajdemo otkriti što se krije u stupcu A. Otvaramo polje A1, temeljni dio rečenice. U polju A2 otkrivamo pitanje što netko radi, a u polju A3 pitanje što se dogodilo. Polje A4 krije pokratu P. Temeljni dio rečenice koji označavamo pokratom P jest predikat. Krenimo na stupac B. U polju B1 otkrivamo rečenicu doznalo se za tu pogrešku. U polju B2 krije se rečenica opet kiši. U prethodnoj rečenici istaknut je glagol doznalo se, a u ovoj rečenici glagol zbivanja kiši. Zatim u polju B3 htjela sam joj dokazati, a u polju B4 izrečen glagolom. Dakle, u stupcu B tri su rečenice u kojima je istaknut dio rečenice koji odgovara na pitanje što se dogodilo ili što netko radi i izrečen je glagolom. Riječ je o glagolskom predikatu. Krenimo na stupac C. U polju C1 otkrivamo rečenicu pravilo je prekršeno. Polje C2 krije rečenicu učionice su bile prazne. C3 učiteljica će biti sumnjičava. C4 oblik glagola biti plus imenska riječ. U rečenicama iz stupca C istaknut je oblik glagola biti izrečen u nekom glagolskom vremenu te imenska riječ. To je zapravo formula za prepoznavanje imenskog predikata. Otvaramo polje D1. Istraživati je zabavno. Otvorimo i polje D2. Ana spava. U polju D3 otkrivamo pitanje tko ili što. I polje D4 pokrata S. Možemo postaviti padežno pitanje za nominativ tko spava Ana ili što je zabavno istraživati. Tko ili što pokrata S zapravo su nam jasne smjernice za subjekt. Što bi dakle bilo konačno rješenje? Predikat može biti glagolski i imenski, a uz njega dosad ste upoznali još i subjekt. To su samostalni rečenični dijelovi, a konačno rješenje jest služba riječi u rečenici. Da bismo razotkrili još jedan rečenični dio, pročitat ćemo tekst koji je Ana ispričala detektivu Željku. Poslušajte. Kupila sam novu matematičku bilježnicu jer mi je stara bila popunjena. Napisala sam zaraču i ponavljala za provjeru. Te večeri nisam se osjećala dobro.
Zamolila sam mamu da mi doda čokolade koja mi je uvijek prijala u takvim trenucima. Dobro sam ovladala razlomcima i nikako nisam htjela sutra propustiti ispit. Razmišljala sam o učiteljici koja me uvijek nepovjerljivo promatrala, misleći da su moji rezultati dobri jer sjedim s Marijom, najboljom učenicom u našem razredu. Htjela sam joj dokazati da iza mojih ocjena nema sumnjivih tragova. Vjerovala sam u sebe. Sljedeće jutro probudila sam se odmorno, a ispit sam riješila izvrsno. Sama, Marije nije bilo u školi. Sada će učiteljica vidjeti da je bila na pogrešnom tragu. Detektiv Željko pita se što predikat još otvara u rečenici. Pomozimo mu u potrazi proučavanjem sljedeće rečenice. Ana je kupila bilježnicu. Odredite predikat u ovoj rečenici. Predikat je kupila. Kojom je vrstom riječi izrečen predikat? Predikat je izrečen glagolom, dakle riječ je o glagolskom predikatu. Što je Ana kupila? Kupila je bilježnicu. Glagol kupiti zahtjeva dopunu. Traži predmet radnje, odnosno dopunu da bi misao bila cjelovito iskazana. Odredite subjekt. Tko je kupio bilježnicu? Subjekt je Ana. Odredite padeže imenicama. Subjekt Ana je u nominativu, a imenica bilježnicu odgovara na pitanje koga ili što je kupila. Dakle, riječ je o akuzativu. Predmet kupovanja jest bilježnica. Rečenični dio kojim se izriče predmet radnje naziva se objekt. Pokrata za objekt je o. Mjesto objektu u rečenici otvara glagolski predikat. I to je naš današnji prvi trag. U sljedećim rečenicama odredite predikate, a zatim odredite padež istaknutim objektima i kojom su vrstom riječi izrečeni. Da biste proučili rečenice, možete nakratko zaustaviti video lekciju. Predikati su: napisala sam, zamolila sam, doda i promatrala. U kojem su padežu istaknuti objekti? Čime su izrečeni? Postavljamo pitanje koga ili što sam napisala. Zadaću. Ovo je imenica u akuzativu. Zatim postavljamo pitanje koga ili što sam zamolila. Mamu, također imenica u akuzativu. Koga ili što je promatrala? Mene, odnosno me, osobna zamjenica također u akuzativu. Imenice i zamjenica označuju predmet na kojem se radnja vrši, odnosno predmet koji je izravno uključen u glagolsku radnju. Zaključujemo da se objekt najčešće izriče imenicom ili zamjenicom, a objekt izrečen u akuzativu bez prijedloga naziva se izravni ili bliži objekt jer na njega radnja prelazi izravno. To je već drugi trag o objektu. Usporedimo ove dvije rečenice. Zamolila sam mamu da mi doda čokolade. Zamolila sam mamu da mi doda čokoladu. U kojem su padežu istaknuti objekti? Čime su izrečeni? Usporedite značenje riječi čokolada u ovim rečenicama. U prvoj rečenici postavljamo padežno pitanje koga ili čega da mi doda. Malo čokolade. Riječ je o imenici u genitivu. U drugoj rečenici pitamo koga ili što da mi doda čokoladu. Riječ je o imenici u akuzativu. U prvom primjeru imenica u genitivu označava komadić čokolade. Genitiv koji označava dio nečega naziva se dijelni genitiv. U drugom primjeru imenica u akuzativu označava cijelu čokoladu. Akuzativ ima značenje cjeline.
Detektiv Željko zaključuje da i na objekt koji je u djelnome genitivu radnja prelazi izravno. Osim u akuzativu, izravni je objekt i onaj u djelnome genitivu, a prepoznat ćemo ga po tome što ga možemo zamijeniti objektom u akuzativu. Tako smo otkrili i teći trag. Pročitajte sljedeće rečenice i u njima prepoznajte predikate. Predikati su sam ovladala, razmišljala sam, htjela sam dokazati, vjerovala sam i nije bilo. Postavimo sada padežna pitanja za istaknute objekte. S kime ili čime sam ovladala? Razlomcima. Imenica je u instrumentalu. O komu ili o čemu sam razmišljala? O učiteljici. Lokativ. Komu ili čemu sam htjela dokazati? Njoj, odnosno joj, ova je zamjenica u dativu. U koga ili što sam vjerovala? U sebe. Akuzativ s prijedlogom. Koga ili čega nije bilo? Ane. Imenica je u genitivu. Uočavamo da objekt može biti i u genitivu koji se ne može zamijeniti akuzativom, u akuzativu s prijedlogom, te u dativu, lokativu i instrumentalu. Takav objekt koji označuje predmet u vezi s kojim se vrši glagolska radnja naziva se neizravni ili dalji objekt. Došli smo i do četvrtog traga o objektu. Detektiv Željko imao je pravo, osim izravnog objekta, postoji i onaj neizravni objekt. Istražimo. Podcrtajte predikate u sljedećim rečenicama. Ana je kupila bilježnicu, sjedi s Marijom, nije se osjećala dobro. Predikati su je kupila, sjedi i nije se osjećala. Odredite padež istaknutim imenicama u prvoj i drugoj rečenici. Koga ili što je kupila? Bilježnicu. Akuzativ, dakle, riječ je o izravnom objektu. S kime sjedi? S Marijom. Imenica je u instrumentalu. Koju zamjenicu uze se ima glagol u trećoj rečenici? To je povratna zamjenica se. Dragi učenici, slijedi jedan mali istraživački zadatak. Na navedenoj poveznici istražite kako dijelimo glagole prema predmetu radnje, a zatim pokušajte odrediti glagole prema predmetu radnje u navedenim rečenicama. Provjerimo vaše odgovore. Glagol kupiti prijelazni je glagol. Prijelazni su glagoli oni koji otvaraju mjesto izravnom objektu, to jest objektu u akuzativu. Glagol sjediti neprijelazni je glagol jer ne otvara mjesto objektu u akuzativu. I glagol osjećati se povratni je glagol. Povratni su glagoli oni koji uza se imaju povratnu zamjenicu se. Otkrivanjem glagola po predmetu radnje, odnosno podjelom glagola po predmetu radnje na prijelazne, neprijelazne i povratne, došli smo do petoga traga. Detektiv Željko pronašao je različite tragove o velikom O. No sada treba riješiti slagalicu kako bi Ana razotkrila sve tajne objekta. Pomognite mu, zaustavite video lekciju i riješite zadatak u bilježnicu. Povežite dijelove ove slagalice u smislenu cjelinu. Usporedimo odgovore. Središnje mjesto u vašoj bilježnici ima objekt. On je dopuna predikatu i označava predmet radnje u rečenici. Objekt može biti izravni ako je u akuzativu bez prijedloga ili u dijelnome genitivu. Izravnome objektu mjesto otvara prijelazni glagol. Neizravni objekt može biti u genitivu, dativu, lokativu, instrumentalu ili u akuzativu s prijedlogom. Njemu mjesto u rečenici otvaraju neprijelazni i prijelazni glagoli. Sada su svi tragovi na svom mjestu.
Dragi učenici, što zaključujete? Koja dva padeža nikada nisu padeži objekta? To su nominativ i vokativ. Objekt nikada nije u nominativu i vokativu. Slijedi zadatak. Zaustavite video lekciju, prepišite tablicu u bilježnicu i riješite kako je zadano. Pazite, jako je važno dobro postaviti pitanje i ne preskakati korake. Prvi korak, podcrtajte predikat u rečenici. Drugi korak, postavite padežno pitanje za objekt. Zatim, odredite vrstu riječi i padež kojim je izrečen objekt. I četvrti korak, odredite vrstu objekta. Usporedimo odgovore. Ispravite svoje bilješke u bilježnici ako je potrebno. U rečenici dodala mi je meda, predikat je dodala je. Postavljamo padežno pitanje koga ili čega je dodala. Meda. Riječ je o imenici u dijelnome genitivu, dakle prepoznajemo izravni objekt. Dalje postavljamo pitanje komu ili čemu je dodala. Meni, odnosno mi. Ova je osobna zamjenica u dativu, dakle neizravni objekt. Zaključujemo da se uz jedan predikat može vezati više objekata. U rečenici ponavljala sam za provjeru, predikat je ponavljala sam. Za koga ili što sam ponavljala? Za provjeru. Prijedlog plus imenica u akuzativu. Prepoznajemo neizravni objekt. Neizravni objekt koji uze se ima prijedlog jest prijedložni objekt. Nisam htjela propustiti ispit. Predikat je nisam htjela propustiti. Postavljamo padežno pitanje koga ili što nisam htjela propustiti. Ispit. Imenica u akuzativu upućuje nas na izravni objekt. U rečenici iza mojih ocjena nema sumnjivih tragova, predikat je nema. Postavljamo padežno pitanje iza koga ili čega nema sumnjivih tragova. Iza mojih ocjena. Ova je skup riječi izrečen prijedlogom, zamjenicom i imenicom u genitivu. Dalje postavljamo pitanje koga ili čega nema. Nema sumnjivih tragova. Skup riječi izrečen je pridjevom i imenicom u genitivu. Prepoznajemo i u jednom i drugom primjeru neizravni objekt. Objekt sa svojim dopunama čini objektni skup. Detektiv Željko zaista je brz i vješt u istrazi o velikom O. Sad je već siguran da je na pravome tragu. Vi ste mu bili pravi pomagači. Slijedi zadatak koji vam neće predstavljati veliku prepreku. Zaustavite video lekciju i riješite ispunjavku. Odgovore upisujte vodoravno. Provjerimo rješenja. U prvom zadatku trebalo je odrediti neizravni objekt u rečenici o razlomcima znam puno. O komu ili o čemu znam puno? O razlomcima. Razlomcima jest dakle objekt. U drugom zadatku, drugi naziv za izravni objekt jest bliži objekt. Treći zadatak, odredite predikat u rečenici Ankica je izvrsno riješila ispit. Predikat je riješila. A u četvrtom zadatku, vrsta riječi kojom je izrečen izravni objekt u rečenici jest zamjenica me. U petom zadatku, trebali ste odrediti subjekt u rečenici iz trećeg zadatka. Dakle, u rečenici Ankica je izvrsno riješila ispit. Tko je izvrsno riješio ispit? Ankica. I šesti zadatak, trebalo je odrediti izravni objekt u rečenici iz trećeg zadatka. Koga ili što je riješila? Ispit. Konačno rješenje jest objekt. Dragi sedmaši, slijedi završni zadatak. Detektiv Željko zna da znalcima postajete samo uz puno vježbe i truda. Vaš je zadatak osmisliti ispunjavku s temom službe riječi u rečenici. Do sad ste otkrili tragove o predikatu, subjektu i objektu. Uključite te tragove u svoju novu ispunjavku. Ispunjavku možete izraditi u bilježnici, u nekom od navedenih programa ili digitalnih alata.
Vrednujte svoju aktivnost na današnjem satu. Označite smiješkom detektiva one tvrdnje koje se odnose na vas. Razlikujem glagole po predmetu radnje. Prepoznajem objekt kao dopunu glagolu. Razlikujem izravni i neizravni objekt. Mogu osmisliti zadatke o subjektu, predikatu i objektu. Prepoznajem predikat, subjekt i objekt u rečenici. Izaberite i riješite jedan od sljedećih zadataka. Prvi zadatak je li učiteljica bila na pogrešnom tragu. Napišite nastavak priče o Ani i njezinu ispitu iz matematike. U tekstu označite sve objekte te im odredite vrstu. Drugi zadatak, osmislite igru asocijacija u najmanje tri stupca. Ključni pojam neka bude objekt. Ili treći zadatak, riješite kviz na poveznici, a zatim i sami osmislite jedan kviz o objektu u nekom digitalnom alatu. Dragi sedmaši, na pravom ste tragu. Osim predikata i subjekta, sada već dobro poznajete i objekt. No potraga za službom riječi u rečenici nastavlja se i u sljedećoj video lekciji. Srdačan pozdrav!